Hvala lijepo Marko, evo sve vas lijepo pozdravljam, otvaram presicu stožera. Kao što je poznato, pratite situaciju u posljednje vrijeme, epidemiološka slika u Hrvatskoj je znatno povoljnija nego krajem prošle ili početkom ove godine. Posljedice zarazne bolesti COVID-19 na stanovništvo i javno zdravlje na nacionalnoj razini više nemaju značajniji utjecaj. Zdravstveni sustav više nije opterećen kao što je bio prije nekoliko mjeseci. Daću samo par primjera. Dakle, 1. prosinca smo 21. godine, na liječenju je bilo 2454 pacijenta, od toga na respiratoru 312. 1. siječnja 1752, na respiratoru 226, 1. ožujka 1266, na respiratoru 91, a jučer je bilo 596, od toga na respiratoru 26. Vidi koliko ste jutro se izračunali, danas su još bolji rezultati. Dakle, s obzirom na ovakve podatke, stožer je evo već tjedan dana u zasjedanju i pripremili smo odluke kojima se ukida najveći dio uvedenih epidemioloških